Maca. Iz godine u godinu Maca misli da će izabrati čizmice biti lako. No ni jedne godine joj nije bilo tako. Svaki puta čizmice nove kupi, pa ih radosno pokazuje dok sjedi na klupi. Sveti Nikola će doći, sjetila se Maca, da je danas taj dan, kada bih jednu od čizmice iz ormara trebala izvući van. Maca je otvorila ormar i vidjela da čizmica previše ima i odlučila da bi nekoliko mogla podijeliti sa drugima. U kutiju je čizmice polako složila, jednu do druge je lijepo posložila. Pozvala je prijatelje svoje da si izaberu čizmice koje. Sada svatko nove čizmice ima, pa paze da ne stanu u blato u njima. Čista čizmica na prozoru sada čeka, da sveti Nikola stigne iz daleka.